Lijep i sunčan dan, -10, ne osjeti se. Na stazi se mogu primijetiti razni tragovi, a ponajviše je neka životinja malo grebala noktima. Evo, kolega koji je lovac iskusan kaže da je ovdje prošao čoporuk i otišao se negdje dole. Stručan naziv. Nije Sikirski vodopad moja, ali nego je Slapnak Sikirskom potoku. Trenutna temperatura koju mi pokazuje telefon je -12. To je taj vodopad, mislim da treba još uzvodno malo ići. Sad ne znam da li lijevo ili desno, da bi se došlo do tog nekog lijepog pogleda. Ovdje je sve smrzlo. Ja ne znam kako dalje. Nešto ćemo iskombinovati. Uglavnom stigli smo. Sad ćemo tražiti lijepo mjesto za pojest nešto i da snimimo i uslikamo taj vodopad ako se može uopće doći do njega zbog leda. Spašavanje vojnika Rajana. Odnosno vojnika Halila. Ne smije, momak, ne smije. Ide. Iako su vodonepropusne gojzerice, da. Težina čini svoje, ipak je prešao. Sve što ćemo danas da vidimo je ovaj led. Stvarno jedan velik vodopad. To je to što može da se vidi. Temperatura je odradila svoje, ali zaista impozantan i prelijep vodopad. Ovo se isplati doći na to već. Zaista prelijepo. Mogu zamisliti na proljeće kad padne neka jaka kiša, pa kad ovdje udari i zahuči voda. Ova je vata samo malo da zamiriše. Ništa više. Lišće. Jedan je ono, znači je armije potpala. Znači drži ti noha, nema bijela bila kuće vata. Ti pit. Te kako svijetim mjesto.
Ako bude otići na proći odmah, ono ne bude celan. Današnja tura gotova. Hvala, nekih 8-9 km. Lagano. Malo vjetra. Sunce. Lijepo. Šteta samo što je vodopad bio toliko zaleđen. Ali isplati se doći nekad na proljećak.